Zahvaljujem se svima koji su danas došli i evo u velikom broju uveličali obilježavanje dana sjećanja na poginule rudare. Prethodne godine, 14. januara, kada smo imali posljednju nesreću u rudniku, koja je, nažalost, rezultirala i smrću našeg rahmetli Aca Zajmovića, nekako smo svi zajedno osjetili jeli potrebu i shvatili da je potrebno da naša lokalna zajednica utemelji 14. mart kao dan sjećanja na poginule rudare i evo 14. mart je i službeno u okviru kalendara najznačajnijih datuma lokalne zajednice općine Breza utemeljen kao takav. I nadam se evo da ćemo ga dok smo god živi, a i generacije poslije nas obilježavati na jedan dostojanstven način i da će evo kao i mi danas pamtiti i sjećati se naših heroja, poginulih rudara koji su ne samo svojim radom čuvali i razvijali našu Brezu. Rudari su jeli čuvali i razvijali cijelu domovinu Bosnu i Hercegovinu, posebno evo i u doba agresije čuvajući elektroenergetski sistem. Danas sjećamo se njih, a evo već sutra nastavljamo borbu za očuvanje radnih mjesta, za bolje uslove u rudniku, u rudarstvu i tako dalje. Ta borba je svakodnevna i mi to vrlo dobro znamo u lokalnoj zajednici. Lokalna zajednica naravno mora ići i naprijed, mora razmišljati o drugim industrijama, o razvoju privrede, da na neki način u privrednom smislu budemo manje ovisni o rudarstvu, jer smo evo u ovom trenutku itekako ovisni. I za nas je svako radno mjesto manje u rudniku pogubno. Nadam se da tako u narednim godinama neće biti. Ali to ne znači da trebamo zaboraviti borbu rudara koji su poginuli i naravno rudara koji dan danas rade i doprinose i elektroenergetskom sistemu i naravno razvoju cjelokupnog društva. To svjedoči jeli i ovaj dan i evo ovaj skup na kojem smo se okupili da se sjetimo prije svega onih koji su poginuli, dali svoje živote u toj borbi, a naravno evo i da skrenemo jeli pažnju cjelokupnoj javnosti da mi u Brezi imamo žrtve jeli i da ih se sjećamo, da cijenimo njihovu žrtvu i da ih nikada nećemo zaboraviti. Neka je mir, spas i rahmet dušama poginulih rudara, neka je hvala njihovim porodicama na strpljenju i svemu onome što su izdržali jeli i u tim trenucima i evo godinama nakon toga. Ja vam se još jednom zahvaljujem na odzivu za današnji dan, zahvaljujem se svima onima koji su učestvovali u ovako jednoj dostojanstvenoj organizaciji ovog događaja. Nadam se da više nećemo imati žrtvi, da ćemo još dugo godina gajiti rudarstvo i u našim srcima, a evo možda nekih smanjenih kapaciteta i u samoj proizvodnji.